Ma gledajte, mislim, dogodio se taj, da tako kažem, jedna situacija, mislim, nije to mala stvar, to je velika stvar. Hrvatska, uopće da u Hrvatskoj jedna tvrtka razvija takav jedan projekt, mislim da to, da svi moramo to podržati i jesmo podržali to kao vlada, naravno, i činjenicu da jedna mala zemlja razvija robotaksi, odnosno autonomna vozila bez vozača. Lijepo je to jučer bilo, dogodila se ta jedna situacija, ali dobro, stvar je, bitno je da se predstavilo to javnosti, da smo vidjeli kako izgleda taj robotaksi, koje su sve njegove performanse, mogućnosti, mislim, sve to skupa izgleda jako futuristično za sve nas i sigurno da predstavlja jednu revoluciju, da tako kažem, u životu i promišljanju života i načinu života kad to sve skupa saživi. I vjerujem da će, evo, sukladno svemu onome što je predviđeno realizacijom tog projekta, tamo negdje 26. to sve skupa saživjeti. Sad, nakon ove prezentacije koja je bila jučer, kreće se sada u probne vožnje, u testiranja svega toga, tako da će to biti na marginama Zagreba, nešto koliko sam upoznat, tako da, evo, vjerujem da će cijeli taj proces dobro završiti i da će 2026. to saživjeti na hrvatskim, odnosno u gradu Zagrebu. Dobro, a što građani po vašoj nekoj prosudbi prometnoj, mi smo pokušali dati neke odgovore jučer o nekoj analizi sa gospodinom Žerovićem, što bi građani imali u smislu koristi od toga po vama? Znam da je teško sada, oni će se još nadograđivati i učiti. Ma dobro, gledajte, smisao cijelog tog projekta je da vi smanjujete gužve u središtima velikih gradova, da prelazite na alternativna goriva, da što se tiče tog ekološnog, sigurnosnog aspekta, to je sigurno korak naprijed. Tako da građani će sigurno imati, vidjeli smo jučer koje su sve komfornosti u tome autu, kad to sve skupa saživi, kako će to sve skupa funkcionirati, imat ćete puno više vremena, naravno, da ne vozite nego da radite neke druge stvari i tako dalje. Tako da sve to skupa je drugačije i mijenja život, rekao sam, svakodnevnicu našu stuboko je mijenja. Tako da benefiti će biti veliki, naravno, još uvijek treba dati vremena i prostora tvrtki koja to razvija, da to sve skupa sjedne i da bude kako treba.